Maiko mira
Zahvaljujem se si Marija. Lijepo vas pozdravljam sve gledatelje slovenačkog i hrvatskog govornog područja. Opet smo došli kod Kospe u Međugorje i lijepo pozdravljam gostu fra Marinka, pa nisam si Marija. Da li je. Drago mi je da ste opet naš gost u naši visi od puti i vjerujem da ćemo više ne upoznati sa stvarima koje su u Međugorju kod Kospe, kod Boga, ali možda će koga i nagovorimo za Isusa. Kako vas je Bog pozvao u svećenstvo i u Fratija? Međugorje i Gospa su zaslužni za to. Naime, Gospa se okazala u Bijakovićom Međugorju. Međugorje, znači 24. lipnja 1981. godine. A ja sam saznao i moja obitelj i mnogi drugi saznali su za to 26. lipnja. A već 27. lipnja bio sam na brdu ukazanja i tu se počeo rađati poziv, znači malo pomalo, ja sam svaki dan dolazio u Međugorje, živio s tim, dolazio na monetarni program na večer i tako, malo pomalo, hvala mi da se odluči. Kako župljani Međugorja primaju gospodine poruke danas, kako se primaju u početku ukazivanja? Ako vam je poznato, da li zapažate koje razliku? Baš smo u prošli vikend, prošli vikend imali duhovnu obnovu za tri dana, petak, subota, nedjelja, to je bilo 15, 16, 17 večer. I zbog toga to napominje zato što je to važno za župljane da se obnavljaju. Naime, kao i svi mi, jel, mi zaboravljamo stvari. Zato što radimo i jednostavno neke druge stvari nas preokupiraju i zaboravljaju. Tako isto župljani Međugorja. Oni su na početku odgovorili na Gospi poziv, snažno odgovorili i spremno su bili ići u zatvor, išli su mnogi u zatvor i stvarno su živjeli Gospi poziv. Međutim, s vremenom, posebno nakon rata, počeli su sve više hodočasnika i dolazilo, sve više je bilo potreba da ih se udomi, da ljudi nađu negdje poravak, da spavaju, da jedu i onda su se ovi župljani sve više angažirali. Po tome, i što se onda događa? Događa se da se sve manje ima vremena za molitvu. A kad se ima sve manje vremena za molitvu, onda se zaboravi, jer Isus zaboravio se neke vrijednosti. Zato je važna duhovna obnova, znači, zato se važno obnavljati kako bismo ponovno živjeli ono što nas poslije. Evo, svi smo mi u toj poziciji, ne samo župljani, svi mi inače. A posebno se na njima to primijeti. Da li nama ljudima se događa i hodočastima i tako naprijed, da stavlja je materijalna dobra na prvo mjesto, a da na Boga zaboravimo prošlosti malo prikazati? Tako je. Mi zaboravimo Boga zato što nas preokupiraju ovo zemaljske stvari. Znači, ovo zemaljske stvari su nam potrebne i važne. Ali mi ne smijemo zaboraviti da smo i duhovna bića, da smo stvoreni za vječnost, da su materijalne stvari dio, jedan važan dio, jer ne smijemo zaboraviti za materijalne stvari, ali moramo imati vremena za molitvu, za duhovno. To je ono što, zapravo što Gospa ovdje želi, samo to. Gospa nije protiv materijalne stvari, Gospa nije protiv rada, nego samo da se sjetimo duhovnosti, da se sjetimo i naćemo vremena za molitvu. Inače, kada dođemo na hodočašće, tada imamo više vremena za molitvu, da slušamo Boga i da nas Gospa vodi tamo gdje treba. Evo, to je zaista, to su važni momenti u životu, znači hodočašća, duhovne obnove, seminari, dakle, privilegirana vremena
za duhovni život, kada se možemo više posvetiti duhovnosti, molitvi, kako bismo onda nakon toga mogli imali više snage za svakodnevno. Ja bih naše gledatelje, možda ste koji se prvi put sa nama, povabio na Slovenački katolički sajt Red RKC, to je upravo biskupska konferencija u Dubravi. Tamo ima veliku emisiju o Međugorju sa fratrima. Više ćete i tamo upoznati. Ja mislim da je Gospod ista koja želi da ove emisije dolaze kod ljudi, povjesnika, možda od istih koji ne može vidjeti Međugorje, ali moram kazati da ima ovaj molitveni program, što je Sveta misa, Krunica, što su i duhovne emisije i vašu emisiju, naši gledatelji radi slušaju i vas u tome i pozdravljaju. To su stvari koje ljudi žele. Mi možemo radi Međugorje slušati u fabrskom sustavu po čitavom Sloveniji, ali koji su pa plodovi Međugorja danas? Plodovi Međugorja su, dakle, najprije su to obraćeni. Znači, čovjek koji dolazi u Međugorje, on se pokrene. On se, nešto se njemu pokrene, nešto ga potakne, ga promijeni. Nekako. Sad neko više, neko manje, jel? Ali zanimljivost Međugorje je upravo u tome. Jedan svećenik je to rekao, razlika između hodočašća u Međugorje, hodočašća neka druga svetišta je u tome što kad odemo, kaže on, sa svojim župljama kad odemo u neka druga svetišta u svijetu, onda kažemo bilo je dobro. Bilo je dobro. A kad odemo u Međugorje, onda se postavlja pitanje, a što dalje? A što sada? Nakon toga. Znači, Međugorje postavlja čovjeku pitanje i pokreće ga na neku promjenu. Evo, to je znači najvažnije i zaista mnogi su plodovi Međugorje. Zanim su to najvažnije. Postoji ozdravljenja, registrirana ozdravljenja. Međutim, najvažnije su duhovna, duševna ozdravljenja. Ozdravljenja u obiteljima gdje su se ljudi pomirili ponovno, gdje se dogodilo praštanje, gdje je ljubav pobjedila. To je cilj duhovnosti, to je cilj Međugorja. S nama su i gledatelji koji još nisu upoznali Božju ljubav. Da li nam molitva i post sta potrebno? Molitva i post su nam potrebne. Pogotovo danas kad smo u neprirodnom ritmu za čovjeka. Znači ovaj ritam u kojem mi živimo nije prirodni. Nije sa čovjeka. Čovjek je biće koje treba živjeti u laganijem ritmu. Ovo je ritam u koji smo mi ubačeni kao neki stroj. Mi smo taj stroj stvorili, jel? A sad smo postali robovi tog stroja. I mi gubimo orijentaciju, jel? Prebrzi je ritam, u stresu smo. I naravno da onda kad je čovjek nervozan, on ne može normalno razgovarati, ne može normalno komunicirati, ne može reći dobru riječ, jer je nervozan, on se mora smiriti. Tako nekako i općenito svi mi. U stresu smo, u trci, mi ne možemo normalno živjeti i komunicirati. Zato su mnogi sukobi među ljudima, zato su mnoge rastave, zato su mnoge svađe. Jer ljudi reagiraju u stanjima stresa, u stanjima nervoze, ljutnje, a tada se ne može normalno reći riječ. Zato je važno smiriti se. To je smisao molitve, jedan od smislova molitve je taj da se smirimo, da stanemo malo, kako bismo se mogli na novo orijentirati, vidjeti gdje smo, tko smo. U molitvi shvaćamo tko sam ja,
da sam ja Božje biće, Božje stvorenje, to Božje ljubljeno biće, Božje ljubljeno stvorenje, da me Bog voli, da me Bog prihvaća, da me Bog prašta. Osim toga, post nam pomaže, jer smo danas pretrpani ponovno. Mi danas, jeli, takav je taj, tako je to tržište, gdje nam se stalo nešto nudi, daje, servira, i mi smo stalo nekakvim kušnjama da uvijek sve više da kupujemo, da imamo, a ne treba nam. Ne treba nam to toliko. Mi imamo u ormarima odjeće, imamo svega, ali mi smo jednostavno postali potrošači, jer smo postali smo robovi, zarobljeni tim stvarima, i ja jednostavno moram kupovati. Onda zbog mode, zbog raznih drugih motiva. Post nam regulira stanje. Post, znači, nam pomaže da smo zaustavimo, da preispitamo svoju slobodu, gdje smo zarobili, što nas zarobljava, treba li mi toliko, shvatimo na koncu nam ne treba toliko, da možemo živjeti jednostavnije i ljepše i zdravije. Kako početi moliti kada još nismo znali Božju ljubav, zato sa osnovati gledati o kojima žive u velikim gradovima, nisu još primili sakramentalni ljubav za crkvu ili bilo koji drugi razlog. On bi vas zamolio, pa možda kad dolaze u Međugorje, šta napraviti? Kako njima probuditi ljubav? Dakle, svaki čovjek u sebi nosi potrebu za ljubav. Svaki čovjek. On se zvao vjernik ili nevjernik. Bio ne znam na kojem kontinentu ili ne znam kojoj situaciji. Ne znam kojem vremenu. I u prošlosti, i u sadašnjosti, i u budućnosti. Uvijek će biti istina. Čovjek osjeća potrebu za ljubav. To je važno znati. I onda čovjeku što trebamo učiniti? Samo to da mu pomognemo da on osjeti Božju ljubav, da osjeti da je voljen. Jer da nije bačan, stvoren tek tako ovdje, on je bačan u štalu, nego da je stvoren za vječni život. I da ako je nešto se griješi, ako je negdje nešto promaši u životu, da nije to tragedija, jel, da postoji novi početak, da ga Bog ljubi bezuvjetno. Isus kaže, kiša pada i dobrima i zlima. Bog ljubi čovjeka bezuvjetno. To je Božja ljubav kao sunce. A mi smo zemlja se okreće, jel? Mi se okrenemo od Božje. A ljubav Božja ne prestaje sjati. Bog nas ne prestaje voditi kao i sunce, ono uvijek sjati. Ono što se mi okrećemo, jel? Zato je važno, Gospod stalno govori o tomu da se okrenemo Božoj ljubavi, da poput svijeta, da se izlažemo Božoj ljubavi. Zato je važno klanjanje. To je to, izlagati se Božoj ljubavi. Sunčati dušu, biti pred Isusom, gledati u njega. Sveta Teresa Avila kaže, gledam kako me gleda. Dakle, evo to klanjanje, znači, u tišini ostati. Ne samo šutnja, jel, ne samo tišina, nego slušati je važno. Slušati. Evo, Kristus kaže, pogledajte ptice, pogledajte ljiljene. Jel, slušaj ptice, gledaj ptice. Gospod kaže, idite u prirodu, otkrićete Boga stvoritelja. Priroda nam daje mnoge lekcije o životu, o svemu. Zato, svi oni koji nisu upoznali Boga, jel, neka malo otvore osjetila, probude osjetila, neka počnu gledati, slušati, čitati Božje poruke, jel, preko stvorenja otkriće stvoritelja. Zatim, tu su brda, jel, kad dođu Međugorje, brda Križevac, brda ukazanja, neka se polako penju, jel, od postaje do postaje idu, otvaraju srce. Ljubav će se
probuditi, ona je u njima samo što je zaspala, ja? Probudit će se taj ljubav. Kao, to je kao ono, kao ona klica zimi u zemlji ili u stablu. Ona je tu, samo što je hladno. Ja? Kad dođe proljeće, znači kad sunce ojača, približi se zemlji, ojača, onda te klice počnu klijati, jel, i zemlje i stava. Tako i u nama postoje te klice ljubavi, jel, samo što nekada zahladi u nama, jel, zahladi. I među nama ljudima i tako odnosu prema Bogu. Počne ljubav, kada se malo otvorimo, onda počne se klijati. Imao sam dosta gosta koji su bili u emisiji, kazali su, pa bila je ova sveta misa o Međugorju, nešto posebno smo joj osjećali. Kako vidite svetu misu kao svećenik? Kakav stav mora imati kršćan prema svetoj misi? Gospod nas poziva da proživljavamo misu. Znači da živimo misu. Mi često budemo kao i Petar i Jakov Ivan na taboru, na gori taboru, zaspemo. Ili na Maslansko gori, na Maslansko gori, ali utonemo u san. Tako isto je mi, nismo često nazočni, nismo srcem tu. Zato nas Gospod poziva, molite srcem. Slavite misu srcem. To znači, za svim osjetilima, ne mora to uvijek biti niti odmah na početku. Važno je da to želimo, važno je da to hoćemo. A onda trebamo ustrajati i vidjet ćemo kako nam se oči počnu otvarati. Kao ono dvojice učenika koji idu iz Jeruzalema u Emaus. Oni su, Isus je s njima, ali oni ga ne primjećuju. Oči su im zatvorene, jer mi je srce otupjelo, hladno postalo, razočarano i zbog toga što su se nadali nečemu drugom, očekivali, a tamo Isus je li umro na grivi. Tako isto, naša srca često su hladna, tvrda i mi ne primjećujemo tu Božju ljubav u tom jednostavnom kruhu. A Isus je tu. Ali moguće da nam se otvore oči, da nam se probudi se. Zato je važno u sebi moliti za ljubav. Isuse, prije mise, daj mi ljubav. Probudi u meni ljubav, Isuse. Važno je zahvaljivati. Isuse, hvala. Tijekom mise, Isuse, hvala. I kad počnemo to srcem činiti, Isuse, hvala. A u sebi, jel? Kad to počne srce govoriti, onda ćemo osjetiti tu ljepotu, jel? Gospod kaže, zahvaljujte, pa ćete otkriti čudesa Božje ljubavi. To čini Isuse hvala, Isuse voli. Govori to od srca, ponavljaj to u sebi tijekom dana. Vidjet ćeš kako se mijenjaš. Da li nam je duhovna obnova potrebna i zašto nam je potrebna? Dakle, duhovna obnova nam je potrebna zato što mi otupimo s vremenom. Mi se naviknemo na stvar. Mi, dakle, ne primjećujemo. Srce postaje tupo, tvrdo, bezosjećajno. I mi ne primjećujemo, evo, naprimjer, tu je ovaj cvijeće, jel? Ali mi ga nekad ne primjećujemo. A ono je prekrasno. Cvijeće. Gospod nam često govori o cvijeću, zanimljivo je to. Zato želi da u malim stvarima otkrivamo tu ljepotu. A svaki cvijet je prekrasan, svaki cvijet je čudesan. Svaki čovjek je čudo. Samo što mi se naviknemo na to i to ne primjećujemo. Dakle, čuda su svuda oko nas, ali naše oči su zatvorene, zato što je srce otupjelo. Imamo, na primjer, problema nekakvih, dakle, mi smo zamišljeni u mislima, nismo uopće tu nazočni. Ti prolaziš pored cvijeća,
pored svih ljepota, ali ti to ne vidiš. To znamo, to smo svi iskusili u automobilu, kad se voziš i prođeš pored prekrasnih predjela ili u vlaku, ali ti to ne primjećeš. Ti gledaš tamo, ali ti to ne vidiš. Nama postane dosadno, svakodnevnice nam postane dosadno, kažemo tako, dosadno, monotono, ili postanemo jednim drugima dosadno, ili molitva nam postane dosadno, misa postane dosadno. To su znakovi koji su zapravo alarm, to treba biti alarm da se upali u nama. To je znak da sam otupio, to je znak da nema života u mene. Mrtvilo, beživotnost, treba se buditi. Duhovnost je buđi, molitva je buđi. Isus budi učenike u Maslinskom vrtu, budi ih. Bdijte i molite, kaže. Duh je voljan, tijelo je slabo. To je smisao duhovnosti, to je smisao međugorja. Duhovna obnova, duhovna sadnarija, duhovna nas budi. Kako vidite Franjevačka mladež? Franjevačka mladež, mi imamo Franjevačka mladež, mislite na mlade prvenstvo ili na podmladak Franjevački, tako podmladak. Dakle, mi ovdje u Hercegovini imamo tako lijep broj mladih koji se prijavljuju kao kandidati za Franjevački poziv, red, predsjednički poziv. Tako svake godine u našoj inicijativi se prijavi oko 5-6 mladih. Sad u Zagrebu na studiju ima oko 30, ja mislim tako nešto. Dobro, mi isto molimo za duhovna zvanja. Da smo sad u župi započeli tijelo za duhovna zvanja u sklopu biskupijske naše odluke da tako učinimo. Znači, trebamo moliti za duhovna zvanja. Isus kaže, molite gospodara žetve da počne raditi na svoju žetvu stvarno. Evo, dobro bi bilo da i u Sloveniji, a evo i u Koloniji, isto kod nas, da molimo za duhovna. Kako vidite katolički obitelj, kao sveći? Ja već na velikim kušnjama. Pa, obitelj je samo jedan pokazatelj stanja danas. Svi smo mi zapravo u istoj poziciji. Znači, svi smo pokušali posebno, znači, obitelj. Obitelj je temeljna stanica društva i crkve. I ako se obitelj uzdrma, onda se ruše temelj. Onda malo pomalo stvari idu u smjeru koji nije dobar. To vidimo što se događa u zapadnoj Europi, u Sloveniji, u Hrvatskoj isto tako vrlo stvari koje nisu zdrave. Jeli? Dakle, biti stvarno na velikim kušnjama i zato Gospod poziva ovdje u Međugorju obitelj da moli, da bude zajedno u molitvi. To je važno, znači, jer na taj način se jačamo zajedništvo, pripadnost, nam pomaže da budemo sigurni, nekad ne možemo sami, ali kad imamo pomoć od drugih, onda lakše ide. To je smisao, jel, obitelj, odgoje, to je smisao vjere i molitve u obitelj, da nas jača, da nas potiče. Ja nekada kao dijete nemam volje za to, jel, ali roditelji me pozovu s ljubavlju, jel, i mi zajedno molimo, na taj način se odgaja dijete, na taj način raste i jača, jel, jača duhom. Tako da, obitelj se treba ponovno vratiti molitvi. Zajedničkoj molitvi, barem pola sata na večer. Isključiti taj televizor ili ne znam ja neke druge uređaje, kompjuter i tako dalje. Isključiti na pola sata, dakle,
na taj način ćemo pokazati da smo mi vlasnici u svojoj kući, gospodari, a ne televizor ili nešto drugo. I da mi upravljamo, oblikujemo svoj život. To ste lijepo kazali. Što znači riječ da smo u Gospini školi Jure? Dakle, Gospa je ovdje otvorila školu, to vidimo iz mnogih detalja. Znači, Gospa nas odgaja. Sve što čini ovdje, odgaja nas, daje nam poruke, praktički možemo reći lekcije kao u školi. Majčinski nas odgaja kao prava odgojiteljica. Ona zahvaljuje, hvala vam djeco, se odazvali na moj poziv. Znači, hrabri nas, potiče nas. Ona nam kaže, draga djeco, tako blago, tako majčinski. Ona nam daje baš lekcije konkretne što trebamo činiti. Molite pred križem, klanjajte se Isusu, molite obitelj, čitajte Božju riječ. Konkretne nam lekcije daje. Idite na brda, na križevac, na dokaze, molite. Tako da, Gospa nam na taj način pomaže da duhovni život zaživi u nama. Ona kaže na jednom mjestu, u jednoj poruci, ovaj tjedan živite poruku, ja ljubim Boga. Dakle, na primjer, ako ja tjedan dana u sebi ponavljam riječi, ja ljubim Boga, odnosno Bože ljubim te, Isuse volim te, Isuse hvala ti. I tako ponavljam te riječi u sebi s ljubavlju, ja ću s vremenom, tako tjedan dana, pa opet tako, i ako to ako nastavim, ja ću osjetiti molitvu srca. I to će, ta molitva će preći u molitvu srca. I će srce samo željeti moliti, htjeti moliti. E to je najvažnije, to je to sigurni pokazatelj da, je, da se radi o molitvi srca. Kad jednostavno ja ne mogu bez molitve, ja kao što košuta žudi za izvor vodom, tako duša moja čezne Bože za tobom. Jednostavno, to mi je radost, zato Gospod govori neka molitva bude radost. To su ti znakovi. I tu se budi ljubav i čovjek postaje sretan čovjek onda. Postaje radosan čovjek. I rado ide, namjesto da on postane radost, rado ide na ispovijed, jer to susret s milosrednim Bogom. Kako je prekrasno izreći svoje grijehe i znati i vjerovati Bog mi prašta. Pa to te oslobađa. To ti donosi zadovoljstvo, mir, radost. Evo, tako je, tako duhovnost postaje nešto prekrasno, radost. I ti se mijenjaš kao čovjek. Da li se slažete da nas Gospa voli sve tako jako i ove koje još nismo poznali Božju ljubav i sam i ne mogu ti razumjeti kakva Božja ljubav Gospina je to. Da, Božja ljubav je bezuvjetna i Gospa je tu ljubav primila i živjela i ona je živi. Njezna ljubav isto takva, bezuvjetna, bez obzira. Ona kaže na jednom mjestu, znači, ja vas ljubim i kad ste daleko od mene. To je ta ljubav, znači, to je ta milosrdna ljubav. Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio, kaže Isus. Budite milosrdni kao što je milosrdan Otac vaš nebeski. Dakle, budite kao što je sunce, budite sunce koje uvijek sija, a zemlja se okreće. Mi se okrećemo, mi se oddaljavamo od Boga, mi lutamo, od Gospe se oddaljavamo. A Božja ljubav je uvijek ista i ona bezuvjetno ljubi. Tako da, Gospa sve nas voli, sve nas voli. I onoga koji nju ne voli, ona njega voli. Kako prepoznati da nas Bog zove da širimo Božju riječ u ovom nemirnom svijetu? Kako širiti Božju riječ, kako svjedočiti? Gospa nas često poziva da svjedočimo, ali mnogo puta kaže nemojte svjedočiti riječima, nego životom. Jer
Međugorje se tako širilo, ne preko medija, nego se širilo preko ljudi, preko živih ljudi koji su došli ovdje, iskusili ovdje ovo, doživjeli neku promjenu, osjetili Božju ljubav, osjetili oproštenje i onda se vratili domovima svojim i ljudi ti su u njihovim obiteljima, susjedstvo, na radnim mjestima, osjetili neku promjenu. I to se osjeti, uvjedljivost ta njihova. I onda su i oni počeli dolaziti. Tako da, svjedočanstvo, znači, je najvažnije promjenom moga života. E kad se mijenja moj život, onda je moja riječ drugačija. To ne znači da ne trebamo riječ osvjedočiti. Ali će moja riječ biti drugačija, bit će uvjedljiva kad se nešto u meni promijenilo. To se osjeti. Sada se naši gledatelji vjerojatno pitati kako doći do mira u svome srcu? Do mira. Gospod nam pokazuje put i on nam kaže put do mira ide preko molitve. Dakle, preko duhovnosti. To je put do mira. A taj put, dakle, on započinje u molitvi, nastavlja se kasnije, ali je važno taj početak. Znači, važno je da u molitvi ja doživim ono što trebam doživjeti, a to je kao na gori Taboru. Kaže, Isusovo lice se izmijeni, izgled lica mu se izmijeni, odjeće, zablista. Znači, promjena se dogodila. Učeni su to vidjeli. E to se treba i u nama događati za vrijeme molitve. Promjena. Promjena u meni, u mom srcu. Gospod nas uči, znači, mijenjaj sebe, a ne druge. Kad se ti mijenjaš, onda se i drugi mijenjaju. Drugčije izgledaju u tvojim očima. Znači, ako je u mom srcu mrežnja, ako su u mom srcu negativni osjećaj, ja te gledam kroz te negativne osjećaje, ti si negativna osoba za mene. I moje reakcije prema tebi su negativne. I moja priča o tebi je negativna. A ako nestane ti negativni osjećaj, ljubav u mom srcu počne vladati, onda se mijenja moj gledaj, moj pogled. Ti izgledaš odmah drugčiji. Dakle, i moje reakcije su drugčije. Isto tako, ako osjećam nedostatak u životu, nemam ovom, nemam ono, falim, nezadovoljan sam, ali ako počnem zahvaljivati u molitvi, ja počnem otkrivati sve što imam, toliko toga imam, toliko toga lijepoga, dobroga. I zadovoljstvo se počinje u meni rađati. Ja odjednom počnem gledati, pa ja imam puno toga. Znači, prije sam vidio da nemam, sad vidim da imam. Znači, jer to je istina da imam. Mi imamo puno. Samo što se mi nekada fiksiramo na nedostatak i to nas učini nezadovoljnim. Znači, molitva mijenja, isto tako ispovijed, isto tako praštanje. Dakle, kad ja praštam osobi koja me povrijedila, ja se mijenjam. Kad ja povjerujem da me Bog ljubi, da me Bog prašta, ja se mijenjam. To mijenja moju nutrinu. A kad se mijenja moja nutrina, mijenja se moje gledanje, mijenja se moje reagiranje. Sve je drugačije. Evo, to je put do mira. Znači, u molitvi treba se on događati. Znači, mijenjaj sebe, a ne druge. Ovo mislim vam potpuno ti gledatelji izabiraju goste i tako se mi Bogu i njima zahvalan za pitanja i bi vam postavio jedno pitanje. Kako se odopreti Sotoni koja je vrlo lukava ovog doma? Gospod nam govori tako ponekad o Sotoni, njegov utjecaj koji postoji, on djeluje. Gospod se ne zaustavlja puno na tome, ali spominje. Znači, ona govori da postoji djelovanje Sotona. Na ovaj ili na onaj način. Mi smo toga svjesni. Mi smo svjesni da to djelovanje postoji. Kako se oduprijeti? Dakle, evo, molitvom, vjerom čvrsto. Isus govori, ne boj se, vjeruj. Vjerom, a vjeru treba hraniti. Znači, moli za vjeru. Isus moli
za Petrovu vjeru. Molio sam da nam olakša tvoja vjera, kaže Isus Petru. Tako i mi trebamo moliti, Isuse, ojačaj moju vjeru. Ojačaj moje povjerenje u tebe. Da to povjerenje bude jače. Gospod često govori, predajte se potpuno. A to je ta vjera. Potpuno se da ja vjerujem da će sve biti dobro. Bože u tvoje ruke. Anđel Gabriel govori Mariji, Marijo, ne boj se. Bogu ništa nije nemoguće. A to je to. Kad ti počneš vjerovati, povjeruješ da će sve biti dobro. Da je sve u Božjim rukama. Da se ništa dogoditi ne može. Pa ako i umreš, šta? Opet ideš Bogu. Znači ti si potpuno onda rasterećen. A to je jedno vjerovanje. Drugo je, važno je post. U borbi su to na sigurno post. Ali post u kruku i borbi. Ako razgovor se poziva. To nije jednostavno, ali je moguće. Moguće. To je jača nutrinu. Što vama znači križ, Aspen? Križ je znak ljubavi. I to najveće ljubavi. Vidimo na nekim evropskim zemljama križ se zbacuje. Zato što ljudi nisu shvatili o čemu se radi, oni ne znaju. Oni su se zaustavili samo na površini, na onome prvom dojmu. Ali to je znak najveće ljubavi. Ljubavi koja sebe daje, ljubavi koja sebe žrtve, ljubavi slobodne. Znači mi trebamo gledati u križ zato što nas Isus nadahnije, On ostaje slobodan. Oni mu iskazuju mržnju, zapinju ga i svašta mu rade, a on ostaje slobodan. Njegovu ljubav ništa ne može izbaciti iz njega. Njegova ljubav ostaje unutra snažna. Znači, on zarobljen na križu, ostaje iznutra slobodan. A oni koji ga razapinju, izvana slobodni, a iznutra zarobljen. Znači, Isus na križu prašta, to je znak slobode, to je znak ljubavi. On je slobodan i on njih razumije, hoće oprostiti jer ne znaju što čine, ne shvaćaju, nisu svjesni. I zato je važno moliti pred križem. Gospod kaže, uzmite križ u ruke i promatrajte Isusove rane. Gledajte rane, gledaj tu slobodu, gledaj tu ljubav koja pobjeđuje. Znači Isusova ljubav pobjeđuje. Isus je pobjedio na križu. Kako je pobjedio na križu? Pa tako što nisu mogli ubiti njegovu ljubav. Nisu mogli okrenuti da u njemu ljubav bude poražena, pobjeđena. Da se u njemu mržnja pojavi, da se u njemu gorčina pojavi. Ne? To je ta pobjeda. Ljubav je pobjedila. Ništa je nije moglo pobjediti. I trebamo gledati u Isusove rane, da naše rane onda ozdravljaju pomalo. Sada bih pouzeo nešto pisano što sam dobio u nekom emisiju. Odakle uzimate moć? Jedan s naših slušalce radija Mir Međugorje u Sloveniji vrlo vlado slušaju. Vrli znate nagovoriti, se pripremite na riječi. I vam od ove prilike donesim lijepe pozdrav. Ne znam što bih tu rekao. Ja pokušavam živjeti Gospodine poruke i meditirati nad njima. I mi ovdje u Međugorju molimo, mi uistinu molimo. Dakle, u tom svom programu. I ovdje ne možeš biti hladan. Znači, ne možeš to shvatiti kao obvezu. Da možeš to, evo te, pa možeš, ali to je, osjetiš da to će biti postati teret onda, ako je samo obveza. To ti je onda teret, to ti je muka. A to kad ti postane molitva, jeli, srce, kad to rado činiš, onda je to nešto prekrasno. Jer biti ovdje, živjeti ovdje, s Gospom, u njesnom programu, to je nešto prekrasno. Lijepo. Što bi na kraju ove lijepe emisije kazali potpuni putevi i položi na srce naših gledateljima? Rekao bih, znači, počnite moliti i ustrajite. I znajte da puno toga lijepoga postoji, puno toga dobroga. Gospod kaže, čudesa Božje ljubavi ćete otkriti.
U istinu postoje čudesa Božje ljubavi, samo što mi to ne doživljavamo zato što smo otupjeli iznutra. Tvrdo srce, otupjelo srce, bezosjećajno srce, beživotno, ali je moguće to oživjeti. Zato počni moliti, počni postiti i vjeruj. Vjeruj da te majka ljubi, vjeruj da te Bog ljubi bezuvjetno. I kad počneš, kad povjeruješ da te Bog ljubi bezuvjetno, da si njegovo ljubljeno biće, da ti on prašta, ti ćeš se početi mijenjati. Lep će se početi topiti u tebi, ono tvrdo početi mekšati u tebi. A sve dalje vidit ćeš kako će doći i kako će se oči otvarati. I srca se bi vam zahvalio na riječima koje ste podelili sa našim gledateljima emisije Pod poti. Neka vam Bog blagoslovi vaš životni put. Riječ hvala je premalo i neka vam dobri Bog naplati u večnosti za sve dobro što činite sa podučasnike. Bogu hvala. I vjerujem da ćemo biti u molitvi i duhovno povezani. Hvala Isuse Marija. Hvala. Vas prijatelji, pa lijepo pozdravljam iz Međugorja i dobro sjedite. S Bogom.